Svećenikova ljubav je obratila zloglasnog buntovnika i on postaje svećenik redovnik. Jednom je sveti misionar fra Ludovik iz Napulja susreo u Aleksandriji zloglasnog buntovnika Danielija, koji je ondje živio u izgnanstvu. Danieli je silno mrzio ne samo kralja Ferdinanda II. Napuljskog koji ga je protjerao, nego i svećenike. Zato se približi svećeniku i snažno ga udari po licu te mu reče: "Ponesi to od mene svome kralju i prijatelju." Svećenik se udalji bez riječi i s prijateljskim osmijehom. 8 mjeseci nakon toga vrati se u grad Napulj. Tom ga je zgodom kralj primio u svoju audijenciju. Svećenik se tada baci kralju pred noge i zamoli ga: "Vi znate, veličanstvo, koliko vas poštujem i cijenim. Ovaj put imam veliku molbu za vaše plemenito i kraljevsko srce. Molim za pomilovanje zloglasnog Danielija, jer mi je za vrijeme moga boravka u Aleksandriji učinio veliku uslugu." Kralj se iznenadi neobičnoj molbi i odgovori vjernom prijatelju: "Neka bude tako." I kralj dopusti da se Danieli vrati u domovinu. Kad je buntovni Danieli nakon svoga povratka u domovinu doznao kako je pušten na slobodu, snažno ganut ljubavlju misionarevom, ostavi svijet i posta redovnik. Ušao je u samostan, poželjevši da pod duhovnim vodstvom svetog fra Ludovika i sam postane drugi čovjek, Božji čovjek. Što bi bilo od buntovnika da mu je svećenik uzvratio na udarac udarcem? Možda nikada ne bi našao put k Bogu. Takva oproštajna ljubav svetog svećenika dovela je zloglasnog Danielija k Bogu i spasila mu dušu. Ljubav. Ljubav sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Sve vjeruje, vjeruje u dobro, ima djetinju odanost, jednog uvijek novog povjerenja, jer je njezino povjerenje utemeljeno u Kristu. Sve mu se nada, nada se i protiv svake proračunljivosti i svega što se zamisliti može. Nada se tome od Boga, trećem u savezu. I ta ljubav nikad ne prestaje. Ono što ćemo na kraju našeg života držati u rukama, to nisu naši uspjesi, ni društveni položaj. Sve će to propasti u radikalnoj preobrazbi. Gospodin nas neće pitati koju smo školu završili, što smo sve činili, gdje smo bili. Pitat će nas samo jedno: koliko si ljubio, kako si ljubila. Udari li te tko po desnom obrazu, okreni mu i drugi. Iz Matejevog evanđelja, 5. poglavlje. U poruci od 25. siječnja 2014. godine Gospa Kraljica Mira nas poziva: "Draga djeco, molite, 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 da bi odsjaj vaše molitve imao utjecaja na one koje susrećete. Stavite Sveto pismo na vidljivo mjesto u vašim obiteljima i čitajte ga da bi riječi mira potekle u vašim srcima. Molim se s vama i za vas, dječice, da biste postali iz dana u dan još više otvoreni Božjoj volji. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu."